Ukoliko želiš da izgledaš bolje, ljepše sljedeći put kad te bude zvao tvoj crush, ili momak, ili šef, ili ljubavnik, svejedno, onda si na pravome mjestu. Prijatelji i rodbinu ne ubrajam jer su nas sigurno vidjeli i u gorem stanju nego što nas kamera može prikazati. Amigos, kako ste? Como estáis? Nadam se da ste dobro. Ovaj video će biti nešto drugačiji od prethodnih. Naime, razmišljala sam o čemu bih vam mogla pričati, a da vam to u ovoj situaciji bude od koristi. Imajući u vidu da se bavim marketingom, konkretnije brandingom, tačnije markama i imidžom, odlučila sam da vam dam par savjeta o tome kako bolje izgledati, kako se bolje predstaviti kada dođe moment video poziva, bez obzira da li se radilo o poslovnom ili privatnom. Ako želite da znate više o meni, onda ne propustite ovaj video. XXI. Vijek nam je donio dosta dobrih stvari, kao što su video pozivi, ali isto tako nam je donio dosta loših stvari, kao što su video pozivi. Holy cow, Cindy. I know. Generalno govoreći, kada se vidimo lijepo, mi se automatski i osjećamo bolje, osjećamo se sigurnije i baš zbog toga želim podijeliti sa vama sve trikove koje znam kako biste i vi mogli primijeniti u svakodnevnim situacijama, a posebno naročito u ovoj novonastaloj kada su video pozivi postali glavni vid komuniciranja među ljudima. Mislim da nema gore ego humiljacije da nekad ti se slučajno uključi frontalna kamera. Pa brže bolje podigneš mobitel da ne ranjavaš još više svoje već jako poljuljano samopouzdanje. Uljepšavanje je svakako obrnuto proporcionalno povjerenju. Što ti imaš više povjerenja, što si sigurniji u sebe i u druge, onda jednostavno imaš manju potrebu da sređuješ. Ali ko ne voli da izgleda uvijek lijepo? Ko? Svi mi volimo da smo lijepi, da uvijek izgledamo lijepo, osim kad smo sami, onda nam je sve jedno. Pa krenimo redom. Sigurno ste dosta puta primijetili kako vas prekriva jedna mistična magla dok se snimate. Osjetim, ja redovno se krećem, penzioner, pa to se dobro osjeti. Zato prvo što treba da uradite prije nego što se pođete selfijati, snimati ili video pozivati, jeste da uzmete maramicu i dobro očistite otiske s objektiva. Drugu stvar koju moramo da uradimo jeste da skinemo pidžamu i malo se sredimo. Ako želimo naravno da nas prepoznaju. Stani! Čekaj! Gdje ćeš? Ono što treba da uradiš jeste da adaptiraš svoj look ovisno o vrsti poziva. Ako ćeš imati neki važan sastanak sa svojim šefom ili nekim klijentom na koji bi inače išao formalno obučen, na primjer u sakou, košulji i s kravatom ako si muško, onda bi bilo prikladno da to i nosiš. Ako je u firmi dress code nešto ležerniji, onda možeš obući samo blazer sa košuljom ili neku bluzu ako si žena. Ako ćeš pričati sa prijateljima ili rodbinom, onda je dukserca ili neka obična majica prava zamjena za pidžamu. Čisto iz poštovanja. I da te mama ne vidi kako nisi bio u stanju da se cijeli dan presvučeš. No, ako želiš nešto između, onda uvijek možeš obući neku bluzu ili ako si muško neku polo majicu ili pak bijelu košulju sa zavinutim rukavima s kojom nikada ne možeš promašiti. Ako pitaš bilo kojeg fotografa šta je potrebno da dobro izgledaš kako na slikama, tako i na video, svi će ti reći samo jedno. Svjetlo. Ali kako je to dobro svjetlo? To je svjetlo koje nam dolazi iz sprijeda. Jako je bitno da nam izvor svjetlosti ne bude iza nas ili sa naše bočne strane.
Naime, u prvom slučaju ćemo ostati potpuno zatamljeni, a u drugom ćemo imati sjene, što nikako ne izgleda lijepo. Najljepše se vidimo kada smo ispred prozora, ali po mogućnosti da ostanemo iza zavjese, jer direktna svjetlost nekada može biti veoma jaka, pa samim time i da izgledamo prebijelo i da nam lice bude preravno, to jeste da nam se ne vide crte lica. Ako se radi o nekom noćnom pozivu, onda je najbolje da sjednemo ispred neke stolne lampe koja će nas direktno osvjetljavati, s tim da nam ruka i mobitel budu blago zakrenuti da nam ne bi padala sjena po licu. Danas na tržištu se mogu naći svjetlosni prstenovi, kao ovaj ovdje, mada iskreno ako ga mislite koristiti samo za video pozive, onda mislim da je bespotrebno da ga uzimate. Ali želim da znate da postoji i ta opcija. Četvrto na što trebamo voditi računa. Stani! Jeste li me zapratili? Ako niste, zapratite dole i zapratite gore i tamo i vam i tamo i tamo. Svugdje me zapratite. Instagram, Facebook, YouTube, nađite me, zapratite me. Dole imate linkove. Eto tako. Aj sad. Jeste ugao pod kojim držimo kameru. Ukoliko držimo mobitel odozdo, naš podbrodak će izgledati znatno veći nego što jeste. Ukoliko ga držimo odozgo, onda imamo izvrstan selfie a la Kardashian. Ali ne i za video poziv, osim ako želimo zavesti šefa ili šefcu. Da bismo manje više dobro izgledali, kamera treba da nam bude u visini očiju, iako je najidealnije da je malo iznad njihovog nivoa. Ovaj ugao suzava lice, ima jako dobar efekat zbog čega se svakodnevno primjenjuje kako u kinematografiji, tako i na televiziji. Sljedeće što trebamo paziti jeste udaljenost kamere od nas, ili ti drugim riječima, koji dio nas izlazi u okviru videa. Generalno govoreći, što je kamera bliže nama, to jeste što nam se više glava vidi, to ćemo izgledati ružniji. Ovo je sve stvar optike, naime, leća kamere deformišu sve ono što im se približi. Tako, ako nam je kamera preblizu, moguće je da nam, na primjer, nos izgleda veći nego što jeste i samim time da ne izgledamo realistično. U slučaju da je video poziv jako bitan i da trebamo poslati jednu ozbiljnu i profesionalnu sliku o nama, onda je jako bitno da nađemo neku neutralnu pozadinu. Po mogućnosti bijelu, tako da nema ništa što će odvlačiti pažnju osobi koja je s druge strane telefona. Nešto slično ovako kao moja pozadina. Ako ne možemo naći jedan ovakav kutak, onda je jako bitno da sve ono što se vidi u pozadini izgleda uredno i pospremljeno. Jer makoliko da mi izgledali lijepo, ako iza sebe imamo razbacanu odjeću, knjige, fildžane, percepcija onoga koji nas gleda sigurno neće biti tako pozitivna kako bismo voljeli. Osim ako je kod njega ista pozadina. Koliko imate mačku ili nekog drugog kućnog ljubimca, pobrinite se da ne hoda okolo, tako da ne dekoncentriše ni vas, a ni drugu stranu. I kao zadnji 7. savjet, ono što treba da imamo na umu jeste da mentalna slika koju mi imamo i stvaramo o drugima, kao i mentalna slika koju drugi imaju i stvaraju o nama, ne ovisi samo o našem fizičkom izgledu. Kako smo počešljani, da li smo našminkani, šta nosimo i tako dalje. Da li ćemo biti lijepi u očima od drugog, ovisi o tome kako se ponašamo, koji nam je stav, koliko pažnje dajemo drugom i onome što priča, kako gestikuliramo, ako imamo neke geste i reakcije koje nisu primjerene situaciji, kao na primjer da trljamo oči, zijevamo, ako smo preozbiljni, ako ne gledamo u kameru dok pričamo i slično. A dobro, dragi moji, iskreno se nadam da vam je se svidio ovaj video. Malo je drugačiji od zadnji, ali vjerujem da će vam biti korisniji. Iako ako želite da se opustite i nasmijete, onda vam definitivno preporučujem da pogledate moje zadnja izdanja. Naprimjer, kako je nastao COVID-19 ili 9 objava u vezi istog kojih nam je već preko glave. Ako vam je ovaj video bio od koristi, ne zaboravite me zapratiti kako ovdje, tako na Instagramu, gdje ću vas obavijestiti kada bude novi video u slučaju da vas YouTube ne obavijesti. Eto, toliko, ljubim vas puno. Bebe, I love you!